Dakle, mi šećemo sad, idemo, zajedno ćemo šetati kroz cijelu Bibliju, krenit ćemo, prošli tjedan sam imao jedan ptičji pogled, kao pregled, i večeras ćemo krenuti našu šetnju kroz vrt Eden, Edenski vrt. Malo ćemo zaviriti i vidjeti šta je se tamo dogodilo. Ja sjećam kao drugi, treći osnovne, morali smo te sastave pisati. I za vrijeme vjeronauka imali smo neki sastav. Ja sam napisao jedan thriller, da sam ja bio u vrtu i da sam ja, kad sam vidio da je Eva posegnula za plod, ja sam skočio na nju. I spriječio sam pad čovječanstva. Evo ga, to kao dječak sam ja razmišljao, kao šta su ono jeli moji komilo, da bar nisu ono pojeli. Sve bilo draže. Ja sam rekao, da nije bio pad, Biblija bi bila najkraća knjiga. Jedna stranica, dvije stranice. Postanak 1 i 2, sve je bilo gotovo. No, dogodio se taj pad, pa ja bih volio da mi malo bolje razumijemo. Ja ću večeras govoriti, osvrnut ću se na prva tri poglave knjige Postanka. Možda jedan od najmisterioznijih knjiga. Poglavlje. Poglavlje koji su tako nekad krivo tumačena, da je to nevjerojatno. Ateisti, agnostici i nevjernici samo mašu ruke. Bajka, mit, glupost, ono zmija, rebro, jabuka, u stvari nije bila jabuka, plod sa stabla. I tako. Onda mi ne znamo, mi ne kužimo stvari, pa se povlačimo i mi se pomalo stidimo, pa dobro, pa ovo, pa ono. Pa... Međutim, ne smijemo čitati Sveto pismo krivo, to mnogi katolici čine. Ne smijemo čitati Sveto pismo kao da je to priručnik znanstveni neki za biologiju ili fiziku, jer nije. Nego to je nadahnuta riječ Božja, koju je dragi Bog nadahnuo autore, svetopisce. I Biblija ima jednu svrhu, a to jest govori o spasenska djela Božja, prodor Božji u prostoru i vremenu da bi nas spasio. I u biti, Sveto pismo govori o odnosu između Boga i čovjeka i ono što je važno je tamo, važno je za spasenje. Došla mi je dobra jedna slika kako čitati Bibliju, ali pogotovo kako čitati knjigu Postanka. Ljudi meni kažu, Damire, kako su ljudi nastali od Adama i Eva? Je to bio neki žešći incest? Ok, gledajte. Malo, kad čitamo Sveto pismo, posebno stari, posebno knjigu Postanka, posebno prvih 11 poglavlja knjigu Postanka, zašto? Jer prvih 11 poglavlja knjigu Postanka nije povijest onako kako mi poimamo povijest. Ali to ne znači da ono što piše u prvih 11 poglavlja knjigu Postanka, da to nije istina. Znate, kad Shakespeare je pisao svoje pjesme, on je možda priopćio neke istine puno više nego neki znanstvenik može. Dakle, Biblija govori jednu istinu, ali na svoj način. I volim, evo, jednu analogiju napraviti. Znate, kad su se moji roditelji oženili, 68, sad je 50 godina, idem sljedeći tjedan u Kanadi i iznenaditi svoje roditelje na 3 dana idem. A ne boj se, bit će vjeronauk, ne brini. Idem četvrtak. Vraćam se ponedjeljak. Uglavnom, moji roditelji su se vjenčali 68. Imamo tri slike. Tri slike. I sad, i skoro su iste. Imamo jednu sa mamom i tatom, imamo jednu s mamom i tatom i sa kumom, imamo jednu samo s mamom. Ok, tri slike imamo. Mi sad vrijednimo, znate kako su te slike za nas vrijedne, za mene i braću? Nemamo druge, to je jedino što imamo. Sad netko će reći, aha, nisu imali svećenika na svoje vjenčanje. O, nije bilo gostiju. A, nije bila večera. Zato što ne postoji to u slici. Ok. Kad čitate knjigu Postanka, autor knjige Postanka je kao jedan fotograf. On je sliko ono što je najvažnije. I ono što nema u slici, to ne znači da se nekako nije događalo na jedan drugi način. Međutim, svetopisac, njega ne zanima kako su drugi ljudi nastali. Njega zanima teologija iza nastanka svijeta. Njega ne zanima
Kakvo je to voće bilo? To voće nešto predstavlja. Ok, dakle, autor Svetog pisma je kao jedan fotograf koji je slikao samo ono što je bitno da ti vidiš, da ti kužiš šta on hoće reći. Sad, kad ja vidim slike mojih roditelja, njihov vjenčanja, ja ne vidim frater nigdje, ali ja znam da je frater njih vjenčao. Ja ne vidim crkvu Svetog Franja, se inače se vjenčali u crkvi Svetog Franja, to je rasno, to je mala župica u Hercegovini, ali to ne znači da se nisu vjenčali, samo zato što nema slike. Oni su imali jednu feštu, večeru neku, ali mi nemamo slika toga. Evo, malo na takav način razmišljajte. Ali ljudi koji postavljaju takva pitanje, postavljaju kriva pitanja zapravo i traže ono što Biblija uopće ne pretendira da će reći. To ne znači da Biblija ne govori puno korisnih stvari. Ja sam prošli tjedan rekao, navodno da je Danielova dijeta odlična, 30 dana samo voće i povrće. Dakle, Daniel je stvarno imao jednu dijetu, on je htio dokazati Nabukodonozoru da on ne treba jesti meso, svinjetinu, pa on je rekao, ja ću samo jest voće i vidit ćeš da ću ja biti sjajni. Onda neki lik koji je nutricionist je to čitan, to je pametno. I neko će reći, ovo je priručnik za nutricionizam. Nije. Ima neke detalje o nutricionizmu tamo, ali to nije priručnik za nutricionizam, ok? Mi moramo prestati tražiti ono što Biblija uopće ne želi nama reći. I to je izvor puno problema. Iskreno, svetopisac, njega nije zanimalo kako je čovječanstvo nastalo i širilo se. Njega to ne zanima. Mi to prepuštamo znanošću. I znate šta? Još uvijek oni ne znaju. Još uvijek ne znaju. Dakle, Biblija daje odgovore na naša pitanje ne kada i kako, nego što i zašto. Okay? Meni ovo zašto je puno važnije. Zašto sam ja tu? Nijedan fakultet na sveučilištu ne daje odgovor, možda eventualno filozofija i teologija, ali od ovih egzaktnih znanosti oni ne mogu reći zašto sam ja tu. Ne mogu. Oni ne mogu reći smisao mog života. Ne mogu. Oni ne mogu tumačiti oni osjećaje koji će momak imati za djevoj. Ne mogu. Ne mogu. Ali ne možeš mi reći da je ovo manje važno od ovoga. I zato ja uopće ne vidim sukob u vjeri i znanosti. Ja uopće ne vidim sukob. Ja samo vidim komplementarnost. Ako isključujemo ovo, onda smo mi strojevi. To je užaj. Mi znamo da mi nismo strojevi. Da imamo osjećaje, da imamo emocija i tako dalje. Ok. Dakle, tako čitamo knjigu Postanka. Kao fotograf na vjenčanje mojih roditelja, onaj fotograf, ono, nije bilo fotoaparata, on nije kod ona. Moj brat kad se vjenčao, 5000 slika. Još on meni poslao 5 CD-a, DVD-a, rekao, šta će mi ovo? Šta će mi ovo? Daj mi jednu sliku di sam ja. Ja? Ok. Dobro. Ovako. Ok, kao što sam rekao, večeras ćemo obraditi knjigu Postanka. Inače, knjiga Postanak je sastavni dio, jedna dioba Biblije. Stari zavis se dijeli na tri dijela. Okay? Imamo petoknjižje, židovi to zovu Tora, to znači zakon. I knjigu Postanka je prva knjiga Biblije i to je prva knjiga Tore. Okay? Petoknjižje su prvi pet knjiga, naravno, to je Postanak, Izlazak, Levitski zakonik, Brojeva i Ponovljeni zakon. Čuli onaj biblijski vic? Momak se upucava djevojci, hej, nisam našao tvoj broj u knjigu Brojeva. A nije baš nešto, a? Dobro. I obično, kad čitate svetopismo na hebrejskom, ime knjige na hebrejskom je dobilo od prve riječi, ok? To je skoro uvijek pravilo, kao naše enciklike. Enciklike dobiju naziv po prvu ili drugu riječ. Naprimjer, na hebrejskom jeziku knjigu Postanak se zove Berešit. Berešit. U početku. Mi kažemo Postanak. Engleski Genesis. Okay, to je grčka riječ inače. Genesis. Okay. Dakle, Postanak govori o povijesti, ali ne povijest kako ga mi poimamo. Okay? I opet, to ne znači da to nije istina. To sam već rekao.
Kad čitate knjigu Postanka, prva dva poglavlja, odmah ćete nešto primijetiti. Vi ćete reći, aha, kontradikcija. Dva izvještaja stvaranje. I neki lumeni misle da su oni prvo to otkrili. Znaš, meni je smiješno kad čitam te forume ateista. Oni kao, a vidiš ti dva izvještaja. Kodar, sveti Augustin to nije skužio prije 1700 godina. Ok, gledajte. To uopće nije kontradikcija, imamo dva izvještaja stvaranja. Pa neko će reći, a jel ova ili onaj? Ovako, to je komplementarno djelo, oni se nadopunjavaju. Da pače, ja mogu dva umjetnika dovesti do obale mora. Ja rekao, znate šta, dečki, slikajte. Jedan će prvo zaronit i izaći slikat što je vidio u dubini. Drugi će stati na obali i slikat. Sad ja vas pitam, je to drugo more? Je to isto more sa dva pogleda? Okay, zato imamo dva izvještaja stvaranja. Jedan izvještaj je napisan kao da Adam to opisuje. Drugi izvještaj je kao da gledaš sa Božjim očima. Jedan je takozvani subjektivni pogled, a drugi je takozvani objektivni pogled. I kad ih spojiš, vidjet ćeš da se radi zapravo o istom dijelu. Naprimjer, kažu, u jednom izvješću kažu da je Bog stvorio Adam i Evu zajedno, u isto vrijeme. A u drugom izvješću kaže da je Bog stvorio Adama prvo. Sad, zašto bi Bog stvorio Adam? Zato što Adam to gleda s Ademim kočima. I naravno, kad ti vidiš mog malog nečaka, jel vi znate da on misli da je on početak i kraj svijeta? Naravno da Adam misli da je prvo nastao zato što on kreće od sebe. Ok? Tu nema kontradikcije. Tu ima samo nadopune. To je Adamova samosvijest. Gdje, naravno, on kreće, aha, ja sam prvi nastao. Nisi. Nego, to je isto jedna velika teološka istina. Ja imam samosvijest. Ja sebe doživljavam. Tek drugoga. To je jedna velika ljudska istina. Vidite, Biblija govori jednu istinu. Ok? E, ok, to su ta dva izvješća. I naravno, ta dva izvješća, ovo je jako važno da vi to upamtite. Naš hrvatski prijevod nama tu nimalo ne pomaže, ali zato moramo malo hebrejski, ok, čitat. U jednom izvješću Bog se zove Elohim, a u drugom izvješću Bog se zove Jahve, ok. Sada, koja je razlika? Jesu tu dva različita Boga? Ne. Nego Elohim znači kozmički bog, daleki bog, bog koji je ono grom, bog koji je dalek, bog koji je svevišan, bog koji je ono onstran, tamo je transcendentan. A Jahve je bog koji je blizak, bog koji je, koji želi imati odnos s tobom, bog koji je tata. Sada, mene zanima, jesu li ta dva pojma Boga isključiva? Nisu. Da pače, Bog je dalek. Bog je kozmičan. Bog je smjestio čovječe zvijezde u nebu. Naravno da je kozmičan. Bog je veličanstven. Međutim, Bog je otac. Jedno i drugo. I to se reflektira u apostolskom vjerovanju. Vjerujem u Boga, oca svemogućega. Stvoritelja neba i zemlje. Svega vidljivoga i nevidljivoga. Jel vidite kako jedno i drugo je istina. Elohim i Jahve. Da pače, kad se Bog objavljuje u knjigu Izlaska i Moj se pita kako se zove, on u biti Jahve, ja jesam. A ja jesam znači ja sam s tobom, ja sam tu, prisutnost. A Elohim je dalek. Ovo je, ok, ovu informaciju o Jahve i Elohim stavite sad negdje ovdje, tu. Okay? To ćemo trebati iz fajla izvaditi kasnije, ok? Ne sada, kasnije. Ok, sada, što je ovdje važno? Što je ovdje važno? Prvo, neko kaže, o, to je mit, to je bajka. Ok, kogod to kaže, ili ta osoba nikad nije čitao mitove, ili nikad nije čitao Bibliju, jedno i drugo. Jer da je čitao mitove i Bibliju, znao bi da Biblija nije mit i da mit nema veze s Biblijom. Nigdje veze.
nego to samo ljudi lupetaju, jer nemaju argumente. Kažu, o, u ono vrijeme, onaj glupi, jedan, Bože, sačuvaj, koliko je to ljude zavelo, i kako dobijem email, o, don da mi na YouTube, čim kaže da je nešto gleda na YouTube, ja kad nemoj mi više pričati. Neki uradak, ono, kao da smo mi sve kopirali od nekih stvaranja istočnih svijeta, da smo uzimali sve te elemente i tako dalje. Ok, gledajte, to nema smisla. Znate zašto? Ovaj prikaz stvaranja nema nigdje. Da pače, u svim drugim izvještajima kod poganskih naroda o stvaranje uvijek postoji materija koja preegzistira. I bogovi, i uvijek ima više bogova, uvijek se pošoraju i od te krvi koja je prelivena, oni stvaraju svijet. Koja ružna slika. Gotovo svi tako mitovi prikazuju stvaranje svijeta. A naš izvještaj, koji je doduše napisan na jedan pjesnički izričaj, ali govori jednu istinu. Kaže, u početku Bog je stvorio svijet. A glagol je bara. A bara, znate šta bara znači? Bara znači iz ničega. Doslovce stvoriti. Dok drugi bogovi, takozvani lažni bogovi, koji su, eto, najčešće pali demoni, koji se predstavljaju kao bogovi, od čega oni stvaraju? Od ono što je već tu. Oni zapravo prave nešto. A naš Bog stvara iz ničega. Nema ni jedan drugi izvještaj koji to kaže. Samo naš. Drugo, Bog kako je prikazan u Svetom pismu, naš Bog, je jedan. Jedan Bog. Okay? Taj Bog je svemoćan. On stvara iz ničega. To ne može nitko. Demon samo može pokvariti nešto. On je inteligentno biće, ne može on stvoriti ništa. On samo može stvarat, pokvarit. A naš Bog stvara, bara. Dakle, taj glagol bara se nigdje ne pojavljuje. Također, mi vidimo da je taj Bog dobar. Znate gdje to vidimo? Mi u biti ne znamo razlog zašto on to radi. Mi ne znamo zašto on to radi. A znate zašto on to radi? Jer on je tako pun ljubavi da se to preljeva iz njega. Jednostavno ljubi. To nijedan izvještaj nema. Stvaranje svijet kod poganskih naroda je uvijek prikazano kao jedna gadna posljedica. Gadna posljedica. Najčešće od krvi koje prolivene kad su oni se zaratili, ti bogovi. Pa nisu znali šta bi s krvom, pa krvlju, pa su stvarali. Pa su, oprosti, pravili su nešto. Jer oni su htjeli ponajviše objasniti zlo. Pa oni su samo vidjeli zlo. A naš Bog, on stvara. I ono što se nameće, čekaj Bože, zašto ti to radiš? Zato želim da ti budeš. To samo može iz ljubavi. To samo može iz ljubavi. Vidite kako posljedice se pojavljuju ovakvog poimanja Boga. Da si ti stvoren iz ljubavi. Vidite, to je jedna teološka istina. Sada, Bog je rekao neka bude. I to je bio jedna, ajmo reći, eksplozija. Okay? Jedan bang. Okay? Jedan prasak, ako ćemo tako. Svi mislite da ja sad aludiram na teorije velikog praska. Big Bang Theory. To je, by the way, katolik, svećenik. Monsignor Georges Lemaître. Meni je bilo smiješno kad je jedan pseudo-znanstvenik sa PMF-a rekao, o, ćemo sad prestati studentima učiti teoriju o Big Bang. Ja rekao, prvo, to je samo teorija, nije dokazano, ok? Drugo, to je izmislio katolički svećenik koji se uopće ne kosi sa našim naukom. Ok? 50. godina, Georges Lemaître, monsignor, to je njegova teorija. Oni, Einstein, su bili veliki prijatelji. I da su bili na ovaj mrž znanosti, oni bi povratili. Ok. Ok, iz ničega Bog stvara. Idemo dalje. Dakle, ovdje vidimo nešto o Bogu. Bog je jedan, Bog je mudar. Mi vidimo red, mi vidimo harmoniju. Kakav god taj Bog bio, mi možemo reći, Bože dragi, on pametan. Kako je on to sastavio?
Mislim, ja kad sam imao operaciju oka pa sam zamolio oftalmologicu da mi objasni kako vid se događa, to je, znate kako je to kompleksno? Ljudsko oko. To je nevjerovatno. Mislim, ja sam rekao, a biti ateistan, ti moraš biti veći vjernik nego ja. Ja kažem jednom ateistu, pa čovječe, pa da je, ok, dakle, ovo je ateizam. Ništa je eksplodiralo, dakle, ništa, nije bilo ničega, eksplodiralo je, bez razloga. Onda slučajno sve se posložilo, bez razloga. Ja rekao, prijatelj, jel ti to, upravo to, ti to vjeruješ, on to vjeruje. Ja znam, ti si veći vjernik od mene, čovječe. Ja bar imam primarni uzrok, Bog. Dakle, bilo je ništa i ništa je eksplodiralo. Aha. Vidite kako ateizam vodi prema zapravo nelogičnost. I kako moraš biti veći vjernik sad to nego ovo. Veći vjernik, to su najveći dogmatičari, najveći. Ja? Ok. Također, naš Bog ima smisao za ljepotu. Ok, premisao je ovo. Sve što piše u knjigu Postanka, prva tri poglavlja, u biti nama govori nešto o Bogu, o čovjeku i o svijetu. I dolazimo do ono zašto. I o Bogu možemo znati da je on jedan, da je on dobar, da je on svemoćan, da je mudar i da ima smisao za ljepotu, estetiku. Ok? Dobro. Ok, sada... To je o Bogu. Sad, ono što je zanimljivo, kad izbacimo pojam stvaranje, idemo u dvije krajnosti. Jedna krajnost je, dolazi s istoka, orijenta, a to jest sve je iluzija. Ti ako odete tamo hinduizam i onim istočnjačkim, sve je iluzija. Dakle, svijet ne postoji. O, samo je iluzija. A zapad, priroda je Bog. To se događa kod nas. Pogledajte kako na zapadu ljudi gledaju na prirodu. To je božanstvo. To je božanstvo. Evo, neki dan u New Yorku neki frajer se zapalio da prosvijesti posljedice klimatske promjene. Ja sam rekao, to je prva žrtva klimatske promjene se sad dogodila. Mislim, pokoj mu duš, ja ga ne osuđujem. A ja sam si mislio, čemu to? Ja tog čovjeka ne osuđujem. Ali on je očito se klanio prirodi. I znate šta? Izbaciš stvoritelja, mora se jedno ili drugo. Ili priroda je iluzija, ili klanjamo se prirodi. Ne može ni jedno, ni jedno bez drugo. Pogledajte zadnji par godina kako imamo kult ekologije. Kult ekologije. Kult zeleni pokret. Božanstvo, panteizam, zove ga kako hoćeš. I to se događa. Ok, sada, jel imate Bibliju? Imate, otvorite Bibliju. Prva stranica. Postanak, ja sam sad, postanak jedan sam tumačio. 1:1, sad imao 1:2. Ne bojte se, neću svaki redak. Ne bi završili, naime meni. Iako bi to bilo zanimljivo. Ok. Postanak 1:2 kaže da je zemlja bila pusta i prazna. Ok? Pusta i prazna. Sad gledajte. Jel to znači da Bog je kao krenuo, kao kad mi nešto radimo, kao ja pišem diplomski pa nešto brišem, pa backspace, pa delete, pa idem naprijed. Ne. Ovo sve što govorim, nemojte doslovce to čitati, nego tražimo onu istinu koja stoji iza toga. I ova stvaranje redom, dan, dva, tri, govori o jednoj harmoniji, o jednoj simetriji. To je bio židovski način da nam kaže da postoji jedan red i da postoji hijerarhija u stvaranje. Nešto što današnji sekularni svijet ne može smisliti, jer hijerarhija je psovka za njih. Bog je postavio hijerarhiju u stvaranje. I to je smisao prvi, drugi, treći, četiri, peti, šesti, sedmi dan i tako dalje. Postoji hijerarhija. Ok. Postanak 1:2, da je zemlja bijaše pusta i prazna. Ok, imate ove papiriće. Sad ćete morat malo pratiti ove papiriće. Ok, ovaj papirić, super. To imajte negdje blizu. Ovako.
Tamo za pusta i prazna stoji jedna zanimljiva hebrejska riječ, što znači tohu va bohu. Ok? Tohu va bohu. Ajmo to ponoviti, ok? 3-4. Tohu va bohu. Ok. Tohu znači pusta i va bohu znači prazna. Sad ćete vidjeti genijalnosti ovog teksta. Genijalnost. Imamo prva tri dana, onda imamo 4., 5., 6. dan, onda imamo 7. dan. To znači prva tri, onda još jednu grupu od tri dana i 7. dan. Ja sam ovu kuću napravio da vam pokažem simetriju. Ukratko, možemo simetrički pratiti kako Bog u prva tri dana rješava problem pustoši, a od 4. do 6. dana rješava problem praznine. Ok? Evo, i sad ćete vidjeti. Naprimjer, prvi dan Bog stvara svjetlost i rastavlja od tame. Dakle, bio je pusto, sve bilo izmješano. I Bog razdvaja. Ok? Drugi dan Bog stvara svod i vodu odvaja. Prvi dan, oprostite, šta je Bog stvorio u biti prvi dan? Bog je stvorio vrijeme. Bog je stvorio vrijeme. A drugi dan u biti, Bog je stvorio prostor. I treći dan, Bog stvara kopno, odnosno stanište. Šta hoće reći? Kao da Bog stvara red od tog pustoši. Okay. Dan, on to razdvaja. Okay. Na taj način on rješava problem tohua, pustoši. Sada, 4., 5., 6. dan on puni prazninu. Primjerice, simetrički odgovara kako je Bog stvorio vrijeme, šta on, kako mi mjerimo vrijeme? Mjesec, sunce i zvijezde. Ljudi moji, da nema sunca, mi ne bi znali kad vrijeme počne i završava. Da nema mjeseca. I vidite šta Bog radi. Prva tri dana on stvara strukturu kuće, a sljedeća tri dana puni tu kuću. Dakle, prvi dan svjetlo i tamu i to je napunio mjesec, zvijezde i sunce, četvrti dan. Ok? Peti dan, Bog ispunjava prostor. S čime? Ptice i ribe. To je voda i zrak. Ptice i ribe. Šesti dan, Bog puni stanište, odnosno prostor, dakle zemlju, s čime? Sa životinjama i sa čovjekom. I to se savršeno vidi ovdje. Ok? Vidite? Dakle, donji lijevi kut, prvi dan, razdvajanje tamu od dana. Drugi dan, i u biti Bog je stvorio vrijeme. Ovo je, dakle, Bog je vječan. To znači, kod Boga nema vremena, ali mi imamo vrijeme. Drugi dan, Bog stvara prostor. Treći dan, stanište. I onda, ako idemo ovaj drugi stupac, donji stup, vidimo sunce i mjesec, on puni to vrijeme. Dakle, puni taj svod. Stavlja sunce, mjesec i zvijezde. Peti dan, ptice i ribe. Šesti dan, životinje i čovjek. Matematički, vrlo precizno. Ok. Ponavljam. Ovo, mi nismo fundamentalisti. Mi ovo ne čitamo doslovce. Neki kršćani tako čitaju doslovce, mi ne. I mi katolici nikad se nismo morali ispričavati za to. Protestanti jesu, mi ne. Sada, ja nekad se šoram s tim protestantima i šta ja znam. Oni kažu, ne doslovce. Ja kažem, kako je mjerio prva tri dana ako ne je bilo sunce? Oni se dobro zamisle. O, fakat je, nisam o tom razmišljao. A, vidiš, mi ne čitamo fundamentalistički. Smisao ovog prikaza jest da Bog je Bog reda. Da postoji neki red. Da Bog je ovo osmislio nevjerovatno zanimljivo. Okej. Okay.
Sedmi dan moramo imati krov. Dakle, sve mora imati jedan smisao. Sve mora voditi prema nečemu. A to je takozvani sedmi dan. Ako ste primijetili, Bog stvara prvi dan, onda na četvrti dan on puni ono što je stvorio prvi dan. Kužite taj sustav. E, a sedmi dan, s čime je Bog napunio to? Da mi, koji mi ljudi, da mi ispunimo sedmi dan čime? Slavljenjem, klanjanjem Gospodinu. Ovo je važno za razumjeti zato što prva šest dana, uključujući čovjek koji je kruno stvorenje, naginje prema Bogu. Da smisao mog života nije šesti dan, nego sedmi dan. Smisao mog života nije samo da ja radim, nego da ja prebivam s Gospodinom. A zašto sotonisti uzimaju 666 za svoj simbol? Ja ne znam jeste ikad o tome razmišljali. Ima jedan razlog. Prvo zato što Biblija to kaže tamo, da je to antikristov broj. Ali zašto je to antikristov broj? Ima dva razloga. Bibličari, hebrejski jezik nije imao superlative. Dakle, on nije mogao reći lijep, ljepši, nume. On to nije mogao reći. Lijep, ljepši, najljepši. Oni nisu imali te superlative. Nego znate šta bi radili? Oni bi ponavljali riječ tri puta. Tri puta. I što znači kod Hebreja u gramatici kad se nešto ponavlja tri puta? 666. Da je to nešto naj. Okay. A kad Bibličar kaže 666, šta to znači? Da upravo to vječno zaustavljanje na stvoreno. Bez prelaz na sedmi dan. A šta je sedmi dan? Kad se ja klanjam Gospodinu. Šta je 666? Sotonizam. Kad se ja samo klanjam materiji. Dakle, to je jedan superlativ. Da ja samo trebam sve što je unutar šest dana. Meni ne treba sedmi dan. A mi kršćani kažemo, ne, svijet je stvoren u šest dana i mi smo pozvani prijeći u sedmi dan da se klanjamo Gospodinu. Svrha svega što je stvoreno unutar šest dana jest za sedmi dan. Da se klanjam Isusu, Bogu. Još jedan razlog zašto je 666. Tamo u knjigu, kad sam već na tu temu, ne veže se uz ovo, ali još jedan razlog jest što u Starom Zavjetu bio jedan kralj, jer tamo piše onaj koji ima mudrost neka zagonetni, da je broj antikristov ljudski broj, to je 666. Jer kad čitate Bibliju, morate znati da je Biblija najbolji tumač Biblije. I sad, koja riječ tu iskače? Mudrost. Ko ima mudrost? Ok, ajmo sad u Stari Zavjet. Tko je povezan sa mudrošću u Starom Zavjetu? Koji je onaj kralj koji je tražio mudrost? Recite. Salomon, točno. Ok. Salomon je bio mudar čovjek, ali jednu veliku glupost radio. Znate šta je napravio, osim što je uzeo oko 900 žena? On ti je htio graditi, on je gradio hram i on je bio tako napet, trebam graditi hram, trebam. Znate šta je napravio? Nametnuo je porez na narod. Znate koliko je taj porez bio? Toliko velik da je narod morao raditi na dan Gospodnji. A znate koliko je bio porez? 666 dukata. Opet se poklapa s ovim. Jer oni su toliko radili čak u ime Božije, ali su zaboravili Boga. Da su čak zaboravili Boga na dan Gospodnji. I zato su sotonisti od stoljeća prvog, 666 je njihov broj. Kao da govori, nama ne treba 7. 6 je za nas superlativ, sve materijalno. Evo ga. Ok. Kako je ovo zanimljivo. Bože dragi. Ok. Dakle, sedmi dan je kao jedan krov vrhunac stvaranje svijeta. Ok, ponavljam, možemo slikovito reći da je Bog u prva tri dana stvorio strukturu, kuću, a četvrti, peti, šesti dan on je punio tu kuću. Ok. Ovako. Ali kakva je ta kuća? Ja sam rekao vama prošli tjedan da ja ću proći cijelo sveto pismo pod pojmom saveza. Doduše, ovo je prvi savez koji će Bog stvoriti sa Adamom, ali riječ savez nigdje se ne pojavljuje. Međutim, ima ga svugdje. Što znači savez? Savez znači odnos. Bog želi sklopiti odnos s nama. Brak je savez. I kad momak i djevojka uđu u crkvi i sklope savez ovdje, oni, kad izađu, oni su obitelj. Oni sklopili savez. I zamisli, Bog želi s nama sklopiti obiteljski odnos. To je savez. I savezi su najčešće
sklapaju putem zakletve. I zato mladi bračni par, znate što oni rade kad sklapaju savez? Oni prave zakletvu. Kad učiniš jednu zakletvu, sklapaš savez, postaneš obitelj. Ok, Bog, cijela Biblija govori o savezu. Čak dva dijela, Novi i Stari Zavjet, bolja riječ je testamentum, a testamentum je savez. Stari i Novi savez. Bog sklapa savez. Ovo je prvi savez. Ajmo vidjeti kako, zašto. Prvo, ono što je zanimljivo. Mi da smo Židovi, Hebreji, i čitamo ovo. Sedmi dan, broj sedam, iskače jedna riječ. Šeba. Zato za nji dan gospodnji je šabat. Dolazi od šeba, što znači sedam. Ali riječ šeba i šabat ima dva značenje. Znači doslovce broj sedam, ali također znači zakletva. Drugim riječima, kad ti doslovce prevedeš hebrejski jezik, ova riječ ovdje, riječ koju oni imaju za zakletvu je broj sedam u formi glagola. To znači sedmice. Ja sam se jučer sedmio. Kad ću se ti sedmiti? Ok, to nama nema smisla, jel, kad mi prevodimo, jel? Ali kod Židova, kad oni ovo čitaju, kad Židov ovo čita, aha, Adem, Bog se sedmio sa Ademom. Bog je pravio zakletu sa Ademom, kada? Sedmi dan, dakle, broj sedam, sedmice. Šeba, zakletva. Dakle, nemojte misliti da Adem na dan gospodnji je onako sjeo na kauču i nije ništa radio. Ne. Šta je Adem radio? Dan sedmi. On se sedmio. On je činio zakletvu. Taj dan on govori, Bože, ti si moj Bog, ja sam tvoje stvorenje, ja sam tvoje dijete. To je zakletva. To je zakletva. E tu se vidi, to je taj prvi savez. Ok? Dakle, ovaj izvještaj o stvaranju zapravo svijeta govori nam jednu osnovnu istinu o ovom svijetu. Bog je stvorio ovaj svijet da bude jedno mjesto gdje će se čovjek klanjati gospodinu. Zato stari Židovi, kad su gledali izvještaj o stvaranju Edena, opet mi to ne možemo sa svojim zapadnim očima vidjeti, zato je važno znati malo hebrejski jezik i kulturu Židova i semitsku kulturu. Židov je tu vidio jedan kozmički hram. I kad čitate opis gradnje Kovčeg saveza kod Sinaja i gradnje hrama kod Salomona, znate što svi Židovi prepoznavaju? Aha! Oni uzimaju nacrt Edenskog vrta. I zato da hram danas postoji, a imamo dosta dobre replike nacrtane, šta su graditelji radili? Oni su hram pretvorili kao jedan mikro edenski vrt. Ako je to tako, šta znači ovaj svijet? Ovaj svijet je jedan makro hram. Jeste vi primijetili da Bog nije naredio Adamu, Ademe, tamo sa strane, malo ono u vrtu, napravit ćemo jednu sinagogu. Ne, nema tu uopće sinagoge. Nije potrebno hram. Zašto? Jer je Bog zamislio da ovaj cijeli svijet bude hram. Da moj rad bude klanjanje. Da moj odmor bude klanjanje. Da ja ne moram posebno negdje ići da se klanjam. Ovo je makro hram. Bog je prije pada zamislio da moj cijeli život je zapravo klanjanje gospodinu. Ja ne moram odvajati sat vremena da ja idem u hram i gledaj koliko je sati i tako. Ne. Cijeli svijet je hram. Kad su nastali bogomolje, kad je čovjek pao, kad je bio tako jadan, da onda Bog kaže, podigni oltar. Prvo su krenuli od oltara, tek onda hram. Zato u nebo, kad knjiga Otkrivenje, šta je Ivan primijetio šokantno? U svetom gradu, Novi Jeruzalem, nema hrama. Čitajte, zašto nema? Nije potreban. Zašto? Jer svi klanjamo uvijek. Ali dok mi tamo ne dođemo, ja bih volio da ova crkva malo šira i duža. To znači i ova građevina će uminuti. Nemojte misliti u nebo da ćemo ići na misi nedjeljom. Mi ćemo vječno biti na misi. Vječno. Zato je dobro sad ići na misi da se navikneš. Ok? Kad dođeš u nebo, ti ćeš, svet, da, sjećam se.
Aha. Neki koji su spašeni izvanrednom Kristovom milošću nikad nisu bili na misli, ako budu spašeni, Bog će ih nekako spasiti, ne znam, nemam pojma kako, on će reći, šta je ovo? Trebamo malo vremena da se navikne, ko naši političari kad dođu na misli, nemaj pojma što se događa. Ja sam jednom rekao, daj Bola, sjedi u drugom redu da gledaš ona iz prvog reda šta radi. Ne znaš šta radiš. Tako je. Ok. Dakle, ajmo malo gledati Mojsiju i Salomona. Pogotovo Salomon. Zanimljivo, Salomon je gradio hram 7 godina. Posvećen je 7. mjesec, 7. godine, za vrijeme blagdan sjenica koji, by the way, traje 7 dana, a posvećen je 7. dan, 7. mjeseca, 7. godine. Da, kužite. Salomon je to namjerno radio. Jer Salomon je znao da on gradi mikro hram koji predstavlja cijeli svijet. Gledajte, ova istina, znate što znači ova istina? Da tvoj vjerski život nije samo sat vremena nedjeljom ovdje, nego 24 sata. Samo mi smo tako pobrkali stvari. Evo vidite kako ovdje izvire jedna teološka istina. Da Bog je mene stvorio, ne da se ja odvajam samo 55 minuta, ako ideš kod Don Damira, sati 15 minuta, jel? Moja misla je malo duža. Nego cijeli moj život treba biti klanjanje, gospodine. To je teološka istina koja izvire. Biblijski pisac to prikazuje na jedan semitski način. Vidite kako je to istina. Ok. Zato u hramu ono vrijeme oni su imali one menore koji su predstavljaju stabla. Oni su imali čak bazen i vode koje teku. 4 rijeke. Oni su sve to napravili. Kažu da je to bio jedan graditeljsko čudo. Drugi, onaj treći izraelski židovski hram koji su Rimljani uništili 70. godine. Drugim riječima, za Židove cijeli svijet je makro hram, a hram je makro svijet. Sada, vrlo zanimljivo, još samo nekoliko, okrenite Postanak 3.8. Kaže tamo, Postanak 3.8, da je Bog šeto vrtom. Sad, ja ću samo vama neke bisere pokazati da vam dokažem da je ovo kozmički hram, ok? Postanak 3.8, Bog je šeto vrtom. Sad, mi kad čitamo zapadnjačke moći, ma, Bog je šeto vrtom. Ko je to glupost, kako Bog može šetati, tako, šta to znači? Međutim, kad su Židovi to čitali, tamo je stao jedan riječ, hitalek, za hodati. I taj isti izraz hitalek nije doslovce hodanje. Mi smo to preveli tako. Riječ hitalek opisuje Jahvinu prisutnost u svetištu. Levitski zakonik 26, 11 do 12. I sad naravno, kad su Židovi to čitali, Božje šetanje po Edenskom vrtu nije bilo neko šetanje. Gazio sam na trnje. Ne. To je bilo prisutnost Božje, još jedna teološka istina. Bog je prisutan u svijetu. Bog prebiva u svijetu. Sad mi smo to malo grubo preveli, Bog je šeto vrtom. A ovdje stoji hitalek, prebivo, prisutan. Zanimljivo, kad je Bog tjero čovjeka, malo kasnije, nisam tu navod stavio, Postanak 3 tamo pri kraju, on ga tjero. Sa koje strane? S istočne strane. A zašto? Jer židovski hram, je ulazna vrata su uvijek bilo s istočne strane. Ok? S istočne strane. Još jedan dokaz da je ovo savezni jezik, saveznički jezik, jest da je ovo, mnogi ljudi ovo ne kuže, da je Eden u biti bila jedna gora, jedno brdo. Imamo dva dokaza, jer rijeka je tekla prema dolje, to tamo piše u Postanak 2.10 do 14, opisuju one rijeke koje teku prema dolje, i također Ezekijel u 28.14 izričito kaže sveto brdo Eden. Po našoj tradiciji, Eden, mjesto, je mjesto Kalvarije. Zato smatraju da je u ikonografiji se upisuje jedna lubanja ispod križa, to je Adam, njegov grob. Tako, to je tradicija.
Sad, jel mi to doslovce vjerujemo? Nije to bitno, ali tu je jedna teološka istina. Na isto brdo, na istoj gori gdje je čovjek pao, Bogo čovjek nas je otkupio. To je ta važnost. Ja se naježio malo. Ok, dakle, Bog stvara kozmički hram. Koji je teološka istina ovdje? Da ovaj svijet je stvoren, da ja, ovaj prostor je stvoren, da ja sklapam odnos, savez sa Bogom. To znači, nema ta djelatnost i prostor i mjesto i vrijeme gdje ja ne bih smio biti u odnos s Bogom. Dakle, mi smo relegirali vjeru sad vremena nedjeljom, to je krivo. Biblijski tekst govori nešto drugo, da sav moj život mora biti u znaku zajedništva s Bogom. Sav. Zato nema hrama tamo. Cijeli svijet je hram. Ok. Idemo sad kod stvaranja čovjeka. Ista stvar. Mi ćemo sad proći kroz to neke detalje i mi se moramo pitati što je Bog, šta mogu saznati o meni kad gledam što, kad je Bog stvarao Adama i Evu. Ok. Prvo, Postanak 1.26. Ok. Imajte tu stranicu otvor, jer ja ću citirati tu dosta. Postanak 1.26 kaže, čovjek je stvoren na sliku Božju, sliku i priliku Božju. Zagledajte. Šta to znači? Šta znači slika i prilika Božja? Biblija je najbolji tumač Biblije. Jer u Postanak 5.3 mi vidimo kad Adam i Eva dobiju svog sina nakon ubojstva Kaina i Abela, taj sin se zove Šet i kaže da je on bio slika i prilika Adama. Bingo! Šta znači slika i prilika? Ti si dijete Božje. Teološka istina broj jedan o tebi. Ti si dijete Božje. Ok? Nadalje. Kaže ovdje da je Bog njemu dao da obrađuje i da obrađuje zemlju, da štiti vrt. Ok? Obrađuje i štiti vrt. Tamo je hebrejska riječ aboda i šamar. Sada, kad čitamo knjigu Brojeva 3:7-8, ta dva glagola je pripisano levitskim svećenicima, gdje obrađuju hramsku liturgiju i štite hram. Drugim riječima, koja je teološka istina broj dva o Adamu? On je svećenik. To znači i vi ste svećenici u širem smislu riječi. To je vama rečeno na dan krštenja. A šta znači svećenik? Svećenik je onaj koji spaja nebo i zemlju. Šta ja radim za oltarom kao ministerijalni svećenik? Ja vas spajam s Bogom. A kada vi kao vjernici i laici izvršujete svoju svećeničku službu? Prvo, svećenici, ja ovdje prinosim žrtvu. Kad se vi žrtvujete za nekoga i kad vi nekoga privodite Bogu, vi vršite svoju svećeničku ulogu. Dakle, Adam je bio svećenik. I to se još potencira na više mjesta. Zašto? Adam je odjeven u krzno. Nakon što je on fulo, on jadan. Joj, stavi one listove, ono smokvine listove. Bože, dragi, Bog gleda. Ademe, ej. I si vidio u Milano kako imaju modne revije. Ja ću ti nešto napraviti. Krzno. E, a riječ koja tamo stoji za krzno, labas i ketonet, to nalazimo kad je Mojsije obuko Arona za velikog prvog svećenika. I to znači, to su sve aluzije da je Adam svećenik. Dakle, on je svećenik. I znate kako je to bilo nakičeno? Znate kad veliki svećenik u Isovo vrijeme, znate, oni su plašt nosili. A znate šta je bilo na plašt? Edenski vrt u biserima je bilo nakičeno od traga. Zato Isus kaže, ja sam hram. On je hram. I veliki svećenik, on se poistovjetio sa hramom. U Isusovo vrijeme, veliki svećenik koji nas služuju, samo bio jedan veliki svećenik, on je nosio onaj plašt gdje je cijeli Eden prikazan na leđima u biserima i on dok vrši službu, on je i hram. I zato Isus, kad je to rekao, oni su se sablaznili, on rekao, oni kao, mi imamo svoju veliku svećenika, ništa ti veliku svećenika. Vidite kako je važno razumjeti ove tekstove.
Isto tako, postanak 2, 11, 12, možete tu baciti oko, tamo piše da je to bilo zlato, oniks, bilo je tamo oniksa isto. Aha, oniks. Kako je Bog bio raskošan? Naravno da će biti raskošan, to je njegov dom. E, a zato su Židovi okitili onaj plašt u oniksu i u zlatu. I svoj hram, i hram. Nisu oni štedili. Nisu oni štedili. Ok. Adam je dijete Božje i ti si dijete Božje. Adam je svećenik i ti si svećenik. I četvrto, u Postanak 1, 26, 28 vidimo da je Adam gospodar. On gospodari. Nemu je dano da gospode. Možete čitati u 1, 26, 1, 28 nad svim stvorenjima. A to znači da je Adam kralj. Adam je kralj. A što znači kralj? Kralj je onaj koji štiti, koji gospodari. Ali nad čime ti trebaš gospodariti? Na samim sobom i tvojim strastima. Ukoliko ti gospoduješ na svojim strastima, ti si kralj. Ti si kralj. Ti vršiš svoju kraljevsku službu. Jedan otac vrši kraljevsku službu u njegov dom. Ukoliko on gospodari u smislu da ne dozvoljava zlo ući u njegov dom, da štiti ženu i djecu, ti gospodariš na svojim srcem, dragi momci, kad okrenete oči, kad ne smijete gledati, i tako dalje. Ti si onaj kralj, ti gospodariš nad sobom. Onaj koji ne može reći ne, njegov da ništa ne znači, on nije kralj, on je jadan, on je ovisnik. Ok. Nadalje, Adam je prorok. Gdje se to vidi? Vrlo jednostavno. Ovo mi je super. U Postanak 2, 18-20, možete vidjeti. Adam imenuje životinje. Sad, ovo je teško za nas primijetiti, ali Adam govori, Bog dopušta Adamu da govori i daje mu zapravo udio u njegovo gospodaranje po govoru, a koji su bili oni veliki govornici u Starom Zavjetu? Proroci. Dakle, nema šanse da mi to kužimo sa svojim zapadnjačkim očima, ali gledajući židovsku kulturu, samim tim što Adam imenuje u ime Božije, on je Božji glasogovornik. Ogromno dostojanstvo, to su proroci. Ti vršiš svoju proročku službu ukoliko ti govoriš u ime Isusa Krista, u ime Božije. Ukoliko ti štitiš svoju crkvu, ukoliko štitiš istinu, ti vršiš svoju proročku službu. Adam je prorok. I meni je super kako to ide. On prvo imenuje, on kaže zebra, majmun, pas, mačka. A kad je vidio ženu, konačno, kosti od mojih kosti, meso od mojeg. Dakle, on je krenuo ono malo primitivno, ono mačka. Ona na jedan put, šta to znači? Da žena ga oplemenuje, diže ga, jel? Ima tu toliko dubine. Zadnja istina o čovjeku ovdje. On je zaručnik. Po čemu mi to znamo? Eto, izrekao je najljepšu pjesmu. Evo, kosti od mojih kostiju. Ok, pogledajte sliku ovog. Jel vam se sviđa ova slika? Ova lijeva tu, ovaj čovjek. Ok, ajmo pogledati sliku malo, pa ćemo vidjeti sve uloge. A kruna znači da je kralj. Otvorena usta kako viče, to znači da je prorok. Ok. One zrake koje izlazi, to znači on sjaji, on je dijete Božje. Štola preko vrata, nisam znao to bolje prikazati, on je svećenik. A onaj mali, vidite prsten oko prsta tamo, on je zaručnik. I vidite, a? Svidio? Sve je tu, a? Ko je rekao da Don Damir ne zna crtati, a? Ste vidjeli? Dakle, kruna, dijete Božjeg sjaji, otvorena usta, on viče, prorok, štola preko vrata, on je svećenik i prst na ruci, on je zaručnik. Gle, kad kažem zaručnik, oprostite, to sam zaboravio, to ne znači doslovce da, donekle, ali zaručništvo je puno dublje o odnos muškarac i žena, muž i žena. Zaručništvo znači u biti da sam stvoren za zajedništvo, da sam stvoren za drugoga. To je, Ivan Pavao II. Bi rekao, nuptualno značenje tijela. To znači, ja sam za nekoga. Ja svoje zaručništvo živim po celibatu, ali ja sa svojim celibatom vama svjedočim da ima jedno dublje zajedništvo nego što ti možeš ikad ima sa svom mužem, ženom, a to je zajedništvo s Bogom.
Zato ja se odričem ovog zemaljskog zajedništva da bi ja vama tumačio da ima nešto bolje od zemaljskog, a to je nebesko zajedništvo. I tako ja živim svoje zaručništvo. I ko će to reći da celibat nema svoju vrijednost? Ok. Ono, ne mogu si ne pomoći, moram nešto govoriti o ženi. Ja volim žene. Jako. I moram posebno se osvrnuti na ženi. Zato što ona što je, ona je u jednom izvještu posljedna stvorena. Aristotel bi rekao, ono što je posljednje u izbedi, prvo je bilo u naumu. I mnoge naše emancipirane feministkinje misle da je ovo ponižavanje žene. Ali ja vam kažem, ovo je temelj svakog dostojanstva žene. Ok, a vi, katolkinje, kršćanke, morate to znati. Da se ne stidite Biblije. Prvo, ženino dostojanstvo se posebno vidi u načinu kako je ona stvorena. Postorak 2.18 pa 21 do 23, ona čak, postoji čak uvod u stvaranje žene. Vidite, kad gledamo dan za danom, sve je dobro, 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 no jedan put nešto nije dobro. A šta nije dobro? Nema žene. Nije dobro da čovjek bude sam. Stvorio ženu. To je uvod. To je spektakularan uvod. Dakle, ona kaže da će, nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću pomoć kao što je on. I svaka žena, neću ja sklanjati njegove gaće. Neću ja njemu kuvat. One, kad je bio ono 8.3. Inače, ja to ne slavim. Ja ni jednoj ženi to ne čestitam. Dan žena, to nema smisla, ja mislim. To meni nema smisla, zato što je to započelo u komunističkom ozračju. Ja, meni, to, meni je svaki dan, ja volim žene toliko, meni svaki dan. Osim 8. marta. Svaki drugi dan za mene je dan žena. Svaki dan. Ne trebam ja 21 dan. Meni svaki dan. Šta znači pomoć? Vidite, to su možda malo nesretni prijevodi. Biblija je najbolji tumač Biblije. Kad vidimo riječ pomoć u ostalim mjestima, gotovo svugdje gdje se pomoć pojavljuje, pojavljuje se pokraj Boga. Pomoć je onome u imenu Gospodnje, koji stvori nebo i zemlju. To znači, to je božanski pridjev. Ne radi se o pomoć oko veša i te stvari, iako ne mora isključiti to. Nego pomoć ono najvažnije. A čemu, gdje Adam treba najviše pomoć? Da se spasi. Da se spasi. Zato je ona pomoć. Da on napravi ono što on jada ne može sam. Da se spasi. Ste čuli žene? Kako je to važno, kako je to jedna velika teološka istina. To uopće nije ponižavajući. U starom zavitu, Bog se najčešće naziva pomoćnikom. Sad, ako vi mislite da je to ponižavajući, ona stvarno, to nema smisla. Bog je pomoćnik. I zato je to pisac tamo stavio. Okay. Također, ovo je jedini slučaj gdje je prije stvaranje nešto ili nekoga, da je se Adam, da je neko morao se uspavati, neku anesteziju je dobio, jel? To je bio neki power nap, nakon ručka, nema pojma. I Bog je uspavao Adama. I sad kad mi gledamo spavanje u Svetom pismu, kad god neko zaspe u Bibliji, upamti što sam rekao, kad god netko zaspe u Bibliji, nakon buđenja nešto veličanstvo se dogodi. Abraham je zaspao i hop, Bog mu se objavio i sklopio savjest. Samo zaspo na radnom mjestu, Bog mu se objavio. Isus je zaspo. Ne, apostoli su zaspali u Getsemani. Puf, Bog, Isus Krist se predao. I konačno, Isus Krist je zaspo snom smrću. I uskrsnuo je. Ovo je prvi san u Bibliji. I šta je se dogodilo? Žena. To je biblijski način pokazivanje veliko dostojanstvo. Naravno, mi zapadnjaci to ne kužimo. Zato treba nekad gledati iza te semitske fasade. Idemo dalje. Rebro. Kako žene negoduju kad saznaju da su od rebra? Kako i to pogodi?
To je strašno. Ja sam, kad sam bio mladi teolog, biblič, volio sam Bibliju, pa ja u Hercegovini kao bogoslov dolazim i dolazim s mojim knjiga. Ja kažem, bako, ono gdje piše, tamo gdje da je žena od Biblije, to je samo jedan govor. Nađem, on kaže, šuti. Kaže, ona, ti je sve ta voda, ona, znaš, nije vjerovala. Ok, pusti, ja sam je pustio. Nemam problema. Međutim, šta znači rebro? Rebro je oko srca. Srce je središte čovjekovo. To je najsvetiji dio tijela. Žene, vi ste od najboljeg materije, najsvetije. To je biblijski način. To također, žena nije odavde da je gazim. Niže od mene. Nije ovdje da ona se, što se događa u suvremenom feminizmu, da je ona iznad čovjeka. Ne, nije muškarac, nije. Nego stara katolička ideja, ravnopravna. Samo su oni to ukrali od nas. Ravnopravnost je stara, starozavjetna ideja. Ok, ravnopravno. Ok. A vidite, ok, to je toliko za žene. Ajmo sad prva zapovijed koji čovjek, Postanak 1.28, plodite se i množite. Oh, wow, to je čudno. Šta to znači? Plodite se i množite. Prvo, ok. Adam i Eva su tu, Bog govori njima. Plodite se, množite. Ok, moramo, wow. Ok, i Adam i Eva stoje, tako gledaju. I Bog je mogao već puno stvari. Ali rekao, plodite se i množite. Ja mislim, Adam je rekao, yes. Ok, ajmo malo razmišljati, šta to znači? Ko je Bog? Zapravo, ajmo ovako, ako je Adam i Eva, dakle, Bog stvori čovjeka muško i žensko i stvori. Ako Adam i Eva, muško i žensko, su slika i prilika Božja. Dakle, ni Adam nije slika savršena, jedina, ni Eva. Nego jedno i drugo. Postavlja se dobro pitanje, dobro, gospodine, tko si ti? Jeski muško ili žensko? Ni jedno, ni drugo. Ali, čovjek, muško i žensko su slika. To je čudno. Onda se postavlja pitanje, kakav je naš Bog? I onda taj isti Bog govori svoju slici i prilici, Adam i Evi, plodite se i množite. Sada, Adam sigurno je rekao, jesi odmah, evo, idemo. Možda Adam je rekao, evo, ajmo malo pričekaj, moram nešto saznat o Bogu. Čekaj, ako smo mi, slika i prilika Božja, i ti i ja. To znači, ti nešto oslikovaš od Boga i ja isto. A sad on, koji je kao Oroj Điđi, nama govori da se mi plodimo i množimo. Sad, postavlja se logičko pitanje, što ima plođenje i množe veze s Bogom? Šta se to događa u nebu? To je dobro pitanje. Tko je Bog? To je dobro pitanje. I ovdje vidimo seks u biti. Spolni čin, bračni čin. Kakve to veze ima s Bogom? E, sad, vidite kako i Biblija govori o tome. Ja bi to volim slikovito prikazao. Nisam to slikao ovdje, ne znam kako bi to oslikao. Ali ja ću to sad napraviti. Ok, ja trebam volontere. Trebam 5 volontera trebam. Ok, bilo bi idealno. Ima li ovdje neki bračni par? Ok, neće se ta osoba javiti, neka neko prijavi bračni par. Ok, nema. A, ima zaručnike, dođite vam. Šime i... Oni su se zaručili na večer slavljenja Božja pobjeda. Jedan aplauz za njih. Super, dođite vam. Super, bravo. Ok, sada trebam još 3, trebam 2 muškarca i jednu ženu. To su kineski volonteri. Ti i ti. Ajde, dođite. Ti, dođi. Super, ok. Ajte vi tamo. Ok? Dođi to vam. Magdalena, evo ga. Dođi gore u ti. Kako si zoveš? Mladen? Tvrtko? Magdalena. Ok, ovako. Stani tamo, vi stanite malo dalje. Ok, ovako. Oni su, ajmo reći da su oni bračni par, ali još nisu. Ali ajmo glumi da jesu. Ovo je Bog Otac, ovo je Bog Sin, ovo je Bog Duh Sveti. I nije slučajno da Duh Sveti ruah na hebrejskom je ženski rod i pneuma. I Sanctus, to je sve ženski rod. Okay? Da to, ona je savršena slika. Super slika Duh Sveti.
Ok, super. Ovako, presveto trojstvo. Neko će reći presveto trojstvo se ne objavljuje u Starom Zavjetu. Nije istina, imamo slike presvetog trojstva. Naprimjer, prva rečenica svetog, u početku Bog stvori nebo i zemlju i duh Boži. Wow, Bog i duh. Jesu to dva različita Boga? Ne. I onda kad Bog stvara, kako? Bog reče. Riječ koja izlazi od Boga i stvara. Nekoliko tisuća godina kasnije, riječ će tijelo postati. Ortodoksni židovi do dan danas imaju probleme s ovim. Jer oni su strogi monoteisti. Oni ne mogu shvatiti zašto nije Bog lebdio, zašto duh, kao da se duh odvaja, ali opet ne može se Bog odijeliti. Mislim, kužite, oni imaju problem s time. Mi nemamo. I kad se opisuje, možete vidjeti u Postanak, piše, načinimo čovjeka, kao da se dogovaraju. Koliko vas ima? Ok? To je prva objava presveto trojstvo. Tri božanske osobe, jedan Bog. Otac, Sin, Duh Sveti. Ovo je duh koji je lebdio nad vodama. Ovo je Bog koji je rekao. Ok, vi se uhvatite okolo. Uhvati se, digni se gore. Ok, malo tamo. Ok, ok. Uhvati se okolo. Ruke, samo ruke. Gledajte, ovo je jedan entitet. Tri osobe, mi to vidimo, ali je jedan entitet. Ja? To je trojstvo. Mi kažemo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I kad trojstvo stvara svijet, sve nosi sliku trojstva, sve. To je Ruđer Bošković znao. Otac atomske teorije. On je napisao djelo gdje dokazuje, dokazuje presveto trojstvo u prirodi. On je bio pravi znanstvenik. Sve ima dubinu, visinu i širinu. Ako ima umjetnika, vi znate, postoji tri komplementarne boje iz čega možeš izvući sve boje. Plavo, zeleno i crveno. Voda, ako uzmeš vodu, ako je smrzneš, to je led. Ako rastopiš, postane voda i ako još topiš, para. I navodno postoji sustav para, možeš pretvoriti ponovo to kad se peče rakija. Evo ga. Dobro. A vidite, u vodi se najljepše vidi. Tri manifestacije, jedna tvar, jedna narav. Ali najljepša slika trojstva je čovjek, duh, duša i tijelo. Ali najljepša, još ljepša, muško i žensko. I zato presveto trojstvo, da bi oni bili još vjernija slika, šta je presveto trojstvo? Njima reklo, plodite se i množite. Ja ću sad malo ubaci, da biste bili kao mi. Zato ovo je ikona presveto trojstvo. Ok, ajmo sad, kad već smo na ovu temu, kako je Sveti Ivan Pavao II. Definirao seks? Na vrlo lijep način. Ja sjećam kad sam bio na jednoj emisiji, neću reći kojoj, i kad me voditelj Nedjeljom u dva pitao, ja sam ona njega pitao, dobro, gospodine, šta je za tebe seks? I on jadan se nije snašao. I kaže on meni, penetracija. Tužno. Ali sekularni svijet ne može bolje. Ne može. Mi možemo. Zato ću vam dati definiciju Ivana Pavla II. Sudjelovanje u unutarnjem životu presvetog trojstva. Sudjelovanje u unutarnjem životu presvetog trojstva. To znači, ovo je presveto trojstvo. I sad, što Bog radi? Evo, šta Bog radi u stvaranje? Šta Bog radi? On stvara, a zašto stvara? Iz ljubavi. Bog stvara i Bog ljubi. A šta mama i tata rade u krevetu? Vode ljubav i stvaraju. Kako je to lijepo i logično. I zato kad mama i tata konzumiraju svoj brak, oni sudjeluju zajedno s trojstvom, a šta trojstvo radi? Ljubi i stvara. A šta mama i tata rade? Oni vode ljubav i stvaraju. I zato Ivan Pavao II. Vrlo logično rekao da je bračni čin zapravo sudjelovanje u unutarnjem životu presveto trojstvo. Uletite vi ovdje unutra. Evo ga. U duhovnom svijetu muževe i žene kad vode ljubav, to izgleda ovako. Sudjelovanje unutarnjem životu presvetog trojstva. Budući da su oni ograničeni i nisu savršeni, nekad nema života. Nekad nema. Bog zna zašto. Ali opet, zato u Svetom pismu kaže plodite se i množite.
Zašto dva puta? Jer jedno podrazumijeva duhovni plod, plodite se, i množite biološki. Vidite kako je to lijepo. To je to. Aplauz. Hvala vam lijepo. Ok. Idemo dalje. Joj, ovo će, vidite, ja sam znao da će ovo dugo traje. Demokracija. Želite čut prvi grijeh sada ili sljedeći tjedan? Ajmo sljedeći tjedan, može? Hoćemo sljedeći tjedan. Jer imamo još prvi grijeh. Ovo je, ljudi moji, ja bih mogao cijeli dan o ovome pričati. Ali ja samo hvatam, ovo su osnove. Osnove. Ja uopće nisam ušao u dubinu. Ja sam preskočio mnogo toga, jer je too much, previše. Ja predlažem da sljedeći tjedan krenem od postanak 3. Ja sam htio danas postanak 1, 2, 3. Sad sam dovršio 1 i 2. Ja predlažem da krenemo od postanak 3, grijeh, čovjekov pad. I onda ćemo nastaviti sa Kain i Abel, Babel, Babilon. I nadam se da ću doći do Noe sljedeći tjedan. Ali mi nećemo tako detaljno obraći cijelu Bibliju, ali prvih 11 poglava su jedno najvažniji u cijeloj Bibliji. Jer postavljaju temelje, to je temelj kuće. Temelj. Nakon toga ću odmah preskočiti do Abrahama, onda ću preskočiti skroz do Mojsije, onda ću preskočiti do Davida, onda do Isusa Krista. Usput ću vam govoriti u nekoliko rečenica šta znači knjiga Brojeva, Levitski zakonik, ponovljeni zakon i kako sve druge knjige su u biti popratne. Postoji vozilo i onda prikolice. Ja bih rekao da ovi 6 saveza, to je glavno vozilo, a sve drugo, psalmi, mudrosna literatura, Job, ovo, ono, sve su to tumači ovoga. Ok? Makabejci, svih 20 koliko proroka, knjiga Brojeva, Jošua, ovo, sve to tumači ove saveze. Ali ako zahvatite oni 6 glavnih saveza, onda se na konju. Onda se na konju. Sve drugo ima smisla. Mi smo danas obradili savez koji je dragi Bog uspostavio s Adamom. Sa jednim obiteljem. I tako je brakom. I tako je savršeno. I Bog je samo htio da oni prebivaju s njim u miru. Da budu u savezu s njim. I onda oni su pali. I cijela Biblija od tog pada je jedna dramatična priča, ljubavna priča, kako Bog traga za svojim narodom. Jedva čekam. Okay. Nastavit ćemo sljedeći tjedan. Ipak bi riječ tijelom postao iznio par minuta da se poklonimo Isusu Kristu. Još i zadnja stvar. Kad Isus tumači Bibliju, kaže da im otvorio pamet. Da je otvorio pamet. Ja bih volio da se molite dok čitate Bibliju, jer ovo se ne može samo razumski razumjeti. Stvarno je Isus morao jednu intervenciju nadnaravnu napraviti da im otvori pamet kako bi oni razumjeli pismo. I vidite kako oni ismijavaju našu Bibliju danas. Ali ljudi moji, nema knjige koja je ikada napisana kao ova. I ako ćemo i stilski, i književno, i sve, ma, ovo je savršeno djelo. Samo ova simetrija ukazuje na to. A da ne kažem druge stvari. I za mene, jedan zarez u Bibliji je vrijedniji od cijelog Ustava Republike Hrvatske i povelja UN-ovi poljeva, povelja i ne znam što već. Jer to sve će uminut. Ovo ostaje. Svaka riječ je važna. Evo ga. Pa molite se da vam Isus otvori pamet. I da vam srce gori kao onim učenicima na putu. Jer prva stvar što Isus radi kao uskrsli, on tumači Bibliju. I otvara im pamet da razumiju pismo. Jer ovo je izvor svega za nas. Evo ga.